Dobar dan svim slušateljima Radija Petrinje. Ja sam Danijela Trninić, predstavnica Živog zida i nositeljica liste za gradsko vijeće grada Petrinje. Rođena sam u Sisku, imam 36 godina, po struci sam komercijalist. Živim u zajedničkom kućanstvu sa ocem u Mošćenici. U politički život uključila sam se 2014. godine kao aktivistica Živog zida. Presudno u toj odluci bila je situacija u kojoj smo se kao društvo našli. Sa 330.000 nezaposlenih i 320.000 blokiranih, svakako da nisam imala idiličnu sliku budućnosti. Kao svaki mladi čovjek željela sam promjene i odmak od politike koje su provodile političke opcije HDZ-a i SDP-a. Živi zid nije moguće odrediti kao lijevu, desnu ili stranku centra, niti kao konzervativnu, liberalnu, socijaldemokratsku ili demokršćansku, već kao jednu humanističku stranku, koja svoje djelovanje temelji na brizi za druge ljude, pri čemu se koristi prosvjećivanjem, političkim djelovanjem, pasivnim otporom i građanskim neposluhom. Nama je čovjek važniji od kapitala i nikad nećemo pristati na društvo u kojem se u ime profita žrtvuje čovjek. U našem fokusu djelovanja je čovjek sa svim njegovim egzistencijalnim problemima. Pri tome se protivimo isključenju električne energije, vode i plina jer smatramo da su to osnovni preduvjeti za normalan život. Također, zalažemo se za zabranu tajnih deložacija kao i ovrhe nad jedinom nekretninom. Izričito se protivimo porezu na nekretnine koje naša vlada planira uvesti 2018. godine. Zalažemo se za djecu sa teškoćama u razvoju i osobe sa invaliditetom te stambeno zbrinjavanje djece bez roditelja. U gradu Petrinji Živi zid prvi put izlazi na lokalne izbore. Na lokalnoj razini zalagat ćemo se za Petrinju u kojoj će svi imati jednake šanse i u kojoj će se cijeniti radne navike, znanje i školovanje. Najvažniji izvor, pokretač i održavatelj društva jest čovjek. Stoga je prioritet ulaganje u obrazovanje stanovništva u svim vidovima života, a posebice za deficitarne struke i znanje koje unapređuju kvalitetu života. Zalagat ćemo se za pomoć ljudima u socijalnim problemima te omogućavanje da svojim radom ostvaruju dohodak i vlastitu egzistencijalnu sigurnost. Isprva javnim radovima oko priprema poljoprivrednih površina na području grada i organizaciju stanovništva za što veći nivo prehrambene neovisnosti. Pošumljavanjem prikladnih terena, brzo rastućim visokokaloričnim vrstama drveća te eko uzgojom tradicionalnih domaćih poljoprivrednih kultura i postupnim povratkom industrijskoj konoplji kao bazi raznim vrstima prerađivačke industrije. Njegovat ćemo i unapređivati pčelarstvo te profitabilne vidove stočarstva, čuvanjem sjemena domaćih sorti kao najveće dragocjenosti. Zaštitom postojeće industrijske proizvodnje i radnih mjesta, investicijama u profitabilne nove ili revitalizaciju zapuštenih proizvodnih pogona uz poticanja prateće poljoprivrede i stočarstva. Oduprijećemo se svim pokušajima onečišćavanja okoliša i ugrožavanja zdravlja ljudi. Gorući problem Petrinje je svakako nezaposlenost. Kad govorimo o razrješenju ovog problema, sudbina nas veže za tvornicu Gavrilović, koja je oduvijek bila motor pokretač našeg grada. Poništavanjem privatizacije vlasništvo tvornice bilo bi vraćeno u ruke radnika kao stvarnim vlasnicima. Poticat ćemo razvoj Petrinje kao ekološkog grada sa naglaskom na razvitak malih proizvodnih obiteljskih gospodarstava i poticanje ekoproizvodnje. Sredstva povučena iz EU fondova neće se trošiti na rekreacijske dvorane, društvenu infrastrukturu i fiktivne poslovne prostore,
već će se u dogovoru sa razvojnim agencijama planirati projekti subvencioniranja samozapošljavanja. Naša ekipa okuplja ljude koji se prije nisu bavili politikom, niti su mislili da će se baviti, ali na to ih je natjerala katastrofalna situacija u kojoj su nas doveli oni koji se politikom profesionalno bave. Obzirom da imamo jedinstveni program, a i treća smo stranka u Hrvatskoj na lokalnoj razini, izlazimo samostalno. Otvoreni smo za komunikaciju sa svima zainteresiranima koji su voljni raditi u korist građana grada Petrinje, u skladu sa zajedničkim politikom Živog zida na nivou Republike Hrvatske. Stoga pozivam građane da se svakako odazovu lokalnim izborima i podrže one za koje znaju da će se boriti za njihove interese. Hvala.